Neviđena devastacija morskog dijela pomorskog dobra u Štikovici, betonirana morska obala. Stanovnici Štikovice obratili se Dubrovačkoj televiziji. Kažu, izgubili su vjeru u državu i institucije. Tek nakon naših kamera na teren izašli i komunalci, lučka kapetanija, ali prekasno. Lučki kapetan nije htio pred naše kamere bez odobrenja resornog ministarstva, koje pak logično vikendom ne odgovara na upite. Pokrenut postupak protiv bivše pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku i jedne arhitektice kojoj prijeti oduzimanje licence za rad na zaštićenoj kulturnoj baštini. Kap koja prelila čašu bila su dva projekta, među njima i montažni objekt na Peskariji. Maro Hajdar Hođić tvrdi sve politički motivirano. SDP izašao s imenima na listama u svim izbornim jedinicama. Najveće iznenađenje u 10. izbornoj jedinici je mladi načelnik općine Smokvica Kuzma Tomašić, koji se nalazi na 5. mjestu. Na listi Katarina Gugić, Krešimir Kuran i Jadran Barać. Blagdan je Svetog Antuna Padovanskog, zaštitnika siromašnih i potlačenih. U gradu se obilježava svetim misama uz tradicionalan blagoslov djece koji je redovito u crkvi Male Braće. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Situacija nije nikako dobra, svakim danom sve više nepravilnosti na širem dubrovačkom području izlazi na vidjelo. U Štikovici neviđena devastacija obale, nakon brojnih poziva stanovnika tog dijela grada koji nisu mogli doći do institucija, na teren su izašle naše kamere. Više ne možemo šutjeti dok institucije zatvaraju oči. Naša građanska dužnost je bila prijaviti rušilački pohod obale s morske strane. Tim riječima obratili su nam se stanovnici Štikovice koji zbog straha ipak nisu htjeli pred naše kamere. Slijedi prilog. Od petka navečer pa sve do subote ujutro trajao je rušilački pohod obale s morske strane u Štikovici. Bager i pikamer devastirali su obalu, tvrde stanovnici Štikovice koji nam šalju videomaterijale, a nakon što nisu uspjeli doći do Ministarstva graditeljstva i nadležnih institucija, obraćaju se Dubrovačkoj televiziji. Pred kamere ne žele, te poručuju dođite na lice mjesta i uvjerite se što se zapravo događa pod okriljem noći i vikenda kad institucije ne rade. Kamere Dubrovačke televizije izašle su na teren. Na licu mjesta izljeva se beton, pa se betonira morska obala. Inače, riječ je o gradilištu na samoj obali mora. Investitor je, kao što se može vidjeti na ploči, Mario Slezak iz Mostara, projektant je Elabo Int DOO, a izvođač radova Pulus DOO, nadzor Zoran Ivanković. Stanovnici Štikovice tvrde iskopali su stijene koje stoje stoljećima, koje su pomorsko dobro i koje se ne smije uzurpirati. Poručuju kako su izgubili vjeru u državu i institucije koje bi navodno trebale štititi. Pa smo se odlučili obratiti upravo tim institucijama. Kontaktirali smo lučku kapetaniju koja je nadležna za morski dio obale pomorskog dobra. Lučki kapetan Mato Kekez upućuje nas na Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. U telefonskom razgovoru objašnjava kako bez njihovog odobrenja ne može dati izjavu. Logično, obzirom kako je vikend, resorno ministarstvo ne radi, pa sukladno tome od nadležnih institucija do ponedjeljka nema očitovanja. No nekoliko sati nakon što su kamere Dubrovačke televizije snimile betonizaciju morskog dijela obale, na teren su izašli i komunalni redari, iako nisu nadležni za taj dio, ali i inspektori lučke kapetanije. Podsjetimo još kako je pomorsko dobro opće dobro od interesa za Republiku Hrvatsku. Ima njezinu osobitu zaštitu, a upotrebljava se ili koristi pod uvjetima i na način propisan zakonom. Glavno i osnovno pitanje, tko je dopustio betonizaciju? Upite smo poslali nadležnom ministarstvu, a investitori se do zaključenja ovog priloga nisu javljali. A Ministarstvo kulture pokrenulo je postupak protiv bivše pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku Žane Baće i jedne dubrovačke arhitektice. Navodno je riječ o projektu koji se trebao realizirati na Peskarija koji je naknadno revidiran, kao i obnovi Ljetnikovca koja je izašla izvan zakonskih okvira. Investitor Maro Hajdar Hođić tvrdi sve politički motivirano, a bivši dubrovački gradonačelnik pojašnjava kako Baća nikad nije samostalno donosila odluke, već je sve dolazilo iz Ministarstva kulture.
Kako su iz Ministarstva kulture potvrdili za Novu TV, utvrđeno je odstupanje od prakse, ali i postupanja koja su u suprotnosti s pravilima struke. Upravo zato pokrenut je postupak protiv bivše pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku Žane Bače. Kako doznaje Dnevnik HR, problem su potvrde projekata koji su se izdavale bez uvjeta, bez građevinskih dozvola, bez konzervatorskih elaborata. Kako se čini, prelomilo se na projektu montažnog objekta na Peskariji i gradnji na Ljetnikovcu Sustjepanu na kojem su sporni belvederi. Investitor u montažni objekt smatra kako je ovaj potez ministarstva politički motiviran. Podsjeća kako je od idejnog projekta do potvrde na glavni projekt prošlo više od 2 godine, a pokretanje postupka sada smatra indikativnim. I sad je taj projekt, kad je zaživio, napokon kad je sve riješeno, sad je on predmet nekoga daljnjeg razmatranja, razmišljanja. Opet govorimo od monadi koja se zove montažni objekt. Znači, na šarafe navijete sve i nešto se sastavi za 2 dana, rastaviš i baci se smeće. Ja nemam baš nikakve zabrane. Znači, što se tiče cijele priče, da su konzervatori i ministarstvo izdali ovo, vam tamo ništa. Crno na bijelo, ništa. Mailovi postoje. Isto kao ovaj mail za Žanu Baču, bivšu pročelnicu za Omega Engineering, to je sa Jelicu Peković, da će oduzeti licencu, a ljudi moji, pa daj, malo vratimo se u realnost. Oni govore o nekom Ljetnikovcu Sustjepanu, ono je kokošinjac, ja ne znam ko je ono proglasio kulturnim dobrom. Na funkciji pročelnice Bača je bila gotovo 20 godina. U ožujku ove godine proširila se informacija kako je dala ostavku, da bi kasnije resorno ministarstvo to demantiralo i potvrdilo kako je pročelnica na bolovanju. Danas na stranicama ministarstva stoji ime pročelnika Antuna Bače. Što je u toj kaotičnoj situaciji bila istina, ostaje tajna. Inače, Bača je u javnosti poznata po tome što se protivila postavljanju adventskih kućica na stradu. Naime, još 2015. Bača je tražila uklanjanje kućica prije nego što su postavljene, a razlog je bio to što Stradun predstavlja glavnu komunikaciju između zapadnih i istočnih gradskih vrata. Zbog toga je reagirao i tadašnji gradonačelnik koji se protivio takvoj odluci čelnice konzervatorskog odjela. Žana Bača nikada nije bila samostalna i uvijek je radila u dosluhu sa ministarstvom. Pa i kada je trebalo skidati kuće sa Straduna, to nije bila njena odluka, nego odluka ministrice Obulj. Znači, ministrica Obulj i Žana Bača su i dogovorile postavljanje tendi u portu, a sada pred izbore se nastoji prati ruke. Ovakvi manji projekti tipa Ljetniku se negdje vjerojatno misle da može što god hoće i onda je imala svoje prijatelje kojima je progledavala kroz prste. Kao što biblijska riječ kaže, ugledala je za gradske projekte trn u oku, a za privatne projekte samo tražila balvane koje nije vidjela. Arhitektica protiv koje se pokrenuo postupak uključena je i u projektu bivšoj Hvarskoj, a današnjoj ulici Maestra Đela Jusića, gdje su je prosvjednici više puta prozivali, a za DUTV je u telefonskom razgovoru poručila kako nema komentara jer samo radi svoj posao i ne bavi se politikom. Nismo dobili ni komentar iz gradske uprave na ovu situaciju. Više detalja o pokrenutom postupku trebalo bi biti poznato sljedeći tjedan. SDP jutros u Zagrebu održao glavni odbor stranke na kojem su izglasana imena na listama Restart koalicije u svim izbornim jedinicama. Restart koalicija završila je sa sastavljanjem lista. Imena je jutros usvojio i glavni odbor SDP-a. Najveće iznenađenje 10. izborne jedinice je mladi potpredsjednik Dubrovačko-neretvanskog SDP-a Kuzma Tomašić. Izrazito mi je drago što je stranka prepoznala kako moj rad, tako i rad svih ostalih kolega. Moramo napomenuti da je lista Restart koalicije u 10. izbornoj jedinici, da je to lista koja trasira neke nove puteve u domaćoj politici. Kad pogledate tu listu, vidite da su to većinom mladi, lokalno dokazani ljudi. Iz naše županije na listi je i načelnica Vela Luke Katarina Gugić. Pohvalila se na društvenim mrežama i zatražila podršku. Kandidatkinja sam na parlamentarnoj listi Restart koalicije u 10. izbornoj jedinici. Velika mi je čast što sam prva Luška na listi za Sabor i to mi je velika motivacija u zalaganju za razvoj Vele Luke, Dubrovačko-neretvanske i Splitsko-dalmatinske županije, a pogotovo za budućnost naših otoka o kojima je potrebno više govoriti i brinuti. Kritičan je trenutak, otoci se raseljavaju, prepušteni su tek ljetu i turizmu, što nije dovoljno za njihov opstanak. U svemu ovome treba ću vašu potporu, podršku i vaš glas da zajedno osiguramo i gradimo bolje sutra.
Predzadnje mjesto na listi pripalo je predsjedniku Dubrovačkog SDP-a Jadranu Baraču. Tvrdi, nije nezadovoljan pozicijom. Ja sam generalno zadovoljan i radit ću sve da postignem što bolji rezultat kako za Dubrovnik, tako i za naš SDP. Jer mislim da smo unazad nekoliko godina dosta radili, bili smo aktivni i onda ćemo napraviti jednu analizu poslije izbora. Liste su pomalo iznenađujuće, no iz SDP-a tvrde, mlade snage iznijeće pobjedu na ovim izborima. Ja želimo promijeniti, te obećavamo od 5.7. da ćemo stvoriti prije svega ekonomske uvjete da ljudi u Dalmaciji ne bi samo preživljavali, nego da bi dostojanstveno živjeli od svoga rada. Dodajmo ovome i kako je na listi trebao biti gradonačelnik Ploča Mišo Krstičević, no tek na 9. mjestu. Nezadovoljan pozicijom na odboru se zahvalio te odbio mjesto na listi, kao i izjavu na ovu temu danas za Dubrovačku televiziju. Umjesto njega na 9. mjestu u 10. izbornoj jedinici bit će Krešimir Kuran. Listu u ovoj izbornoj jedinici predvodi Arsen Bauk. A uz SDP danas su s imenima izašli Domovinski pokret te Most, točnije s imenima nositelja lista. Boj Mosta u 10. izbornoj jedinici branit će Božo Petrov, dok je politički tajnik stranke Nikola Grmoja zadužen za 6. jedinicu. A od Domovinskog pokreta u najjužnijoj jedinici je Ruža Tomašić, za koju se očekuje da će privući veliki broj glasova. Već prije HDZ potvrdio kako će njihovu listu na jugu nositi aktualni ministar zdravstva Vili Beroš, a nagađa se kako će iz Dubrovačko-neretvanske županije na listi biti Branko Bačić, Marija Vučković, Nikola Dobroslavić i Mato Franković. Nakon što je jučer izašla informacija kako hrvatska tvrtka Brodosplit gradi čeličnu konstrukciju za pristupne ceste, župan Nikola Dobroslavić uvjerava kako će projekt Pelješkog mosta i pristupnih cesta biti završen do kraja 2023. što je sukladno ugovorenim rokovima. Iako se na početku realizacije projekta najavljivalo kako će Pelješki most biti izgrađen do ljeta 2021. ti rokovi ipak će se malo odužiti. Razlog, koronavirus. Kineski izvođač radova je najavio da ima određenih problema zbog koronavirusa oko dobave elemenata za ugradnju, a postoji i problem odlaska naših stručnjaka u kineske tvornice na provjeru proizvodnje tih elemenata. Kineska tvrtka tražit će odgodu od samo nekoliko mjeseci, kaže Dobroslavić. Ipak u većim problemima su izvođači na pristupnim cestama, točnije grčka tvrtka Avax, koja gradi dionicu od Zaradeža do čvora Doli. Oni jesu nešto malo imali poteškoća u dovozu strojeva iz Grčke, međutim sad, koliko znam, sve je u redu. Vidjeli smo da dogovaraju sa podizvođačima, od kojih su jedni, kako čujemo, i Brodosplit sa svojim pogonom za izradu konstrukcije za most kod Stona. Dakle, drago nam je da se uključuje i domaća operativa. Most će svakako biti u funkciji prije pristupnih cesta i to je jasno već odavno, no čim bude završen, bez obzira na pristupne ceste, bit će pušten u promet. Most će biti funkcionalan čim se završi, jer naravno postoji stara sadašnja Pelješka cesta koja će ostati. Prema tome, ukoliko svi radovi oko obilaznice Stona ne budu gotovi, prometovat će se Pelješkom cestom kao i do sada kroz Ston. A što se tiče rokova, sve treba biti gotovo do 2023. Što ako ne bude? Pa ne očekujemo da će biti probijanja tih rokova. Sam most po ugovoru treba biti gotov u srpnju iduće godine. Dakle, ako i bude produljenje, znači za mjesec, dva, to je, dakle, jesen iduće godine. Ceste su kasnije do duše ugovorene i zbog toga su ti rokovi naravno nešto dulji, ali sve mora biti gotovo do kraja 2023. Podsjetimo, ukupna procijenjena vrijednost pristupnih cesta iznosi gotovo milijardu kuna, što je polovica vrijednosti samoga mosta. Danas obilježava blagdan Svetog Antuna Padovanskog, jednog od najmiljenijih katoličkih svetaca. Ovaj blagdan svećano se obilježava diljem naše županije svetim misama, a u gradu je posebno svećano uz tradicionalan blagoslov djece, koji je redovito u crkvi Male Braće. Hallelujah.
crkva puna vjernika, eto to najbolje pokazuje da ljudi štuju ovoga sveca, kako ga zovu svetac cijeloga svijeta, a svaki je svetac cijeloga svijeta, ali evo ovaj se malo ističe. Jer pomaže pogotovo kad ljudi izgube koju stvar, nešto ili ključe slično, onda njemu zape i nađu. Da do danas, 700 godina, preko 700 godina od njegove smrti, njegov jezik je neraspadnut sa glasnicama koji se čuva izložen u Padovi, u njegovoj crkvi. Sveci, ajde. Pa puno. Svetac. Svetac, ajde. Koji nas štiti, da. Jel ide svaki godin na misa najsvetljena tu? Da. Jako puno. Jako puno. To je obiteljski, u tradiciji i znači mi jako puno. Svaki godina dolazi na misa? Svake godine groblje, misa, okupljene obitelji, to je to. Pa znači sve više. Prije mi nije baš nešto bilo, sad u zadnje vrijeme i čitam sa Googla i ovo što je bio, jeli, da je bio za siromašne, za potlačene, da je bio sveta, da mu je značilo tišina, mir, tako što sviva preporučuje. Sveti Antun je naš zaštitnik i molimo mu se i molimo ga za pomoć. Kažu obično starije žene, i ja spadam u njih, da ako se nešto izgubi, da treba zaziva svetog Antuna i da se onda nađe. A inače je on i zaštitnik i djece i... Nakon prvog uspješnog i kulturno bogatog subotnjeg jutra, Dubrovački simfonijski orkestar i Dubrovački muzeji nastavili su sa svojim programom koji se provodi u sklopu projekta Kultura u Điru. Tako su Dubrovački muzeji za djecu nižih razreda osnovne škole u jutarnjim satima organizirali vodstvo i radionicu na kojoj su učili o životu kneza, Vlastele i Pučana u Kneževom dvoru za vrijeme Dubrovačke republike. Za to vrijeme ispred Kneževa dvora nastupio je bras kvartet Dubrovačkog simfonijskog orkestra u sastavu Toni Kursar, Martin Hrčan, Damir Butigan i Džemal Cakić. U sklopu ovog projekta tijekom sljedećih mjesec dana na brojnim lokacijama na otvorenome izvodit će se koncertni, dramski, folklorni i drugi programi. Za nekoliko trenutaka slijede bogate sportske minute. S vama je kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u posljednjem sportskom pregledu Dubrovačke televizije za ovaj tjedan. Na Lokrumu je jutros održan bočarski turnir na kojem su nastupili dubrovački sportaši. Turnir je već četvrtu godinu uzastopno uspješno organizirala javna ustanova Rezervat Lokrum. Na turniru su ove sezone nastupili olimpijski pobjednici, aktualni sportaši te sportski novinari. Prvu godinu turnira je osvojio Ivo Dragić uz veliki doprinos zlatnog olimpijca iz Atalante Zlatka Saračevića. Na prvom turniru sam imao dobrog suigrača Zlatka Saračevića s kojim smo osvojili dakle, prvi turnir i ostali smo zabilježeni. Ovako svake godine sad popratimo. I lijepo je doći na Lokrum, Lokrum je prekrasan. Do obrane naslova prvaka stigao je Davor Buconić, koji je u svojoj momčadi sportskih novinara igrao s Marijom Buconićem. Ovdje zaista nije važno tko koliko zna igrat boć, one prave, one klasične kako mi igramo. Ovo je ipak stvar malo sreće, malo terena, malo igrališta, ali zaista nije bitno. Ovo je jedno druženje, jedna zafrkancija sportskih prijatelja, dakle nije važno tko će biti najbolji. Na turniru su prvi put nastupili igrač Juga Paolo Obradović i stonotenisač Libertas Marinko Lora Miho Simović. Izuzetno mi je drago da sam tu, evo, da i taj sport otkrijem. Puno puta sam bio nekako gledao to i sve iz prikrajka, ali evo prvi put da igram i mogu reći da je jako zanimljiv sport i nadam se da ću ga nastaviti igra. Protiv prošlogodišnjih pobjednika pobjeda u prvom kolu iznenađujuće, ali evo očito nam je dobar
dan, vidit ćemo dalje. Pa jesi igrao prije ili ovo te prvi puta da igra, inače se igrao? Nikad nisam igrao, evo naučio sam, hajmo reći pravila, da sam naučio prekjučer. Tako da prvi put da sam uzeo boču u ruku. Vidno je raspoložen bio i ravnatelj javne ustanove rezervat Lokrum. Ova godina je specifična, ali vidite, ekipa se jako dobro zabavlja, bit će dosta svijeta, izabrali smo da idemo ranije izjutra jer očekujemo da će biti puno svijeta domaćeg, a evo moram istaknuti da nam i sve više i više turista dolazi. Na turniru su sudjelovale 4 momčadi, sportski novinari, rukometaši, vaterpolisti i prvi put stonotenisači koji će za tjedan dana organizirati promociju stonog tenisa na otoku Lokrumu. Hrvatska vaterpolska reprezentacija boravi na pripremama u Dubrovniku, to jest na bazenu u Gružu. U pripremnoj utakmici slavile su protiv Juga, a večeras od 19 sati igraju protiv reprezentacije Crne Gore. Trening utakmica protiv vaterpolskog kluba Jug Adriatic Osiguranje bila je posljednja provjera uoči večerašnjeg dvoboja protiv reprezentacije Crne Gore. Budući da je u sastavu hrvatske vrste 7 igrača dubrovačkog kluba, kako bi utakmica ipak bila koliko toliko izjednačena, izbornik Tucak je posudio treneru domaćina Kobeščaku trojicu Jugovih igrača, vratara Popadića, centra Lončara i branića Macana. Utakmica je odigrana s urednim bilježenjem vremena i rezultata, bez ponavljanja akcija s igračem manje ili igračem više, kako se ponekad zna činiti u ovakvim prilikama ili susretima. Na poluvrijeme se otišlo s prednošću reprezentacije 9:7. Na koncu treće dionice prednost Hrvatske je još malo uvećana na 13:10, da bi konačnih 17:11 bilo ujedno i najveće vodstvo Barakuda. Utakmicu su sudili Moro Savinović i Mateo Jović. Ovo je ujedno bila lijepa uvertira za ono što nas čeka večeras od 19 sati, a to je prva međunarodna vaterpolska utakmica u svijetu nakon koronavirusa, koju na bazenu u Gružu igraju Hrvatska i Crna Gora. A danas se u Stobreču odigralo prvo kolo ekipnog prvenstva Hrvatske do 14 godina. Predstavnici tenis kluba Raguza bili su uspješni i ostvarili prolaz dalje. Pa iskreno očekivali smo na pobjedu protiv Stobreča i to se i ostvarilo. U singlovima smo poveli 4-2, nakon singla smo odlučili odigrati jaki onaj mix par da igramo na sigurnu pobjedu jer treba ostvariti 5 pobjeda, ali smo uspjeli ostvariti čak i 3 pobjede, svi su na parovi pobjedili, eto, idemo sretni put Zadra. Što vas očekuje u Zadru? Pa u Zadru, naravno da se nadamo pobjedi. Ali sad sve ovisi onaj ko će nigra, ako bude nigrala prva ploča mala, jer imamo manje šanse, ali nadamo se pobjedi svakako. Kad je utakmica sutra? A utakmica je sutra, s početkom isto u 10 sati kao i danas. U slučaju pobjede? U slučaju pobjede igramo, vraćali bi se ponovo u Split, gdje bi igrali protiv Dalmacija Cementa koji je danas pobjedio Pomak. Za danas toliko od sporta, do ponedjeljka i novih sportskih vijesti. Lijepi pozdrav! Sutra pretežno sunčano, ali mogući su lokalni pljuskovi. Više u detaljnoj vremenskoj prognozi. Sutra će biti promjenljivo i nestabilno uz mjestimičnu kišu najprije na sjevernom Jadranu. Lokalno su mogući i izraženi pljuskovi s grmljavinom, uglavnom u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni prema otvorenom moru i sjeverozapadni. U središnjoj i istočnoj unutrašnjosti poslije podne će postupno zapuhati sjeverac i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od 12 do 17, na Jadranu od 16 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 27 Celzijevih stupnjeva, na istoku malo viša. Sutra će u našoj županiji biti promjenljivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Na otocima je moguće malo kiše. Biće uglavnom tiho uz 24 Celzijeva stupnja u zraku i 22 u moru. U gradu slične vremenske prilike bit će tiho, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 24 Celzijeva stupnja. S novim tjednom stiže i nova promjena vremena s mogućnošću za pljuskove tijekom ponedjeljka, ali i manji pad temperature zraka.
U utorak će biti više sunčanih razdoblja, puhaće slab i umjeren jugozapadni i zapadni vjetar. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. Uz sunčano i toplo vrijeme, većina ljudi će se osjećati dobro i neće imati poteškoća uzrokovanih vremenom. Odjeću treba prilagoditi temperaturnim uvjetima, a prilikom boravka na otvorenom zaštititi se od UV zračenja. Večeras od 20 sati budite uz kontakt emisiju Glas naroda. Linije će biti otvorene, teme kao i uvijek aktualne, stoga telefon u ruke i zovite. S vama će biti kolega Pasko Tomaš. Toliko u Dnevniku za danas. Želim vam ugodan nastavak vikenda uz program Dubrovačke televizije.